Vlade širom svijeta za kreiranje budućnosti koriste razvojne strategije društava, gradova i regija. Odluke koje donose utječu na kvalitet našeg života i zato su veoma važne. Bosna i Hercegovina priprema strategiju i akcioni plan okoliša koji se skraćeno nazivaju ESAP BiH 2030+. Ovaj dokument će odrediti ciljeve zaštite okoliša te najvažnije aktivnosti u Bosni i Hercegovini do 2032. godine. Dokument će sadržavati 4 strategije i akciona plana za Bosnu i Hercegovinu, Federaciju Bosne i Hercegovine, Republiku Srpsku i Brčko distrikt. Strateška procjena utjecaja na okoliš SPUO bit će provedena kako bi se već u ranoj fazi priprema u obzir uzeli sve relevantni okolišni, društveno-ekonomski i problemi održivosti. Strateška procjena utjecaja na okoliš će ukazati na sve značajne efekte na okoliš i društveno-ekonomske aspekte koji proizilaze iz ESAP-a. Ponudit će alternativna rješenja i mjere za ublažavanje negativnih utjecaja. Strateška procjena utjecaja na okoliš se provodi paralelno sa izradom ESAP-a u skladu sa direktivom o SPUO EU. Strateška procjena utjecaja na okoliš bit će provedena na sva 4 nivoa vlasti u skladu sa važećim propisima. Bitan element strateške procjene je da omogući uvezanost i analizu stavova različitih interesnih grupa. Zbog toga će završni izvještaj o SPUO kao i nacrt ESAP-a biti prezentirani javno, što će omogućiti svakom pojedincu da da koristan doprinos i iznese svoje mišljenje. Zajedno gradimo bolju budućnost, štiteći okoliš.